Gordana Grbić, SDP, zastupnik u Vijeću općina. Cijenjeni zastupnici, gospođe i gospodo, drugarice i drugovi, smatram sasvim nepotrebnim da se u Poslovniku dodaje odredba koja glasi: na zajedničkoj sjednici novoizabranih vijeća Sabora izvodi se himna Socijalističke Republike Hrvatske, Lijepa naša. Himna je naime već izvedena. Naravno, i u redu je da se u ovakvim svečanim trenucima izvode himne, ali o tome nismo imali prilike raspravljati, jer dio delegata vjerojatno bi predložio da se izvede još jedna himna koju mnogi od nas još uvijek smatraju svojom, a to je himna Jugoslavije, Hej Sloveni. Stoga mislim da ovaj stav više ne treba donositi. Ujedno molim predlagače, sve ovlaštene u Saboru, u ovom slučaju to je HDZ, da ne dovode nas zastupnike u situaciju da glasa